Deveti zadatak ovogodišnje mature iz fizike. Prvi dio. Ovdje je bila riječ o zakonima termodinamike i trebali smo od četiri tvrdnje odabrati onu koja je u skladu sa tim zakonima. Idemo redom. Prva tvrdnja nije točna jer ne postoji način kako bi toplina prelazila sa tijela niže temperature na tijelo više temperature. To je protiv svake logike, a isto tako i zakona termodinamike. Zatim, pod B je tvrdnja da postoji perpetuum mobile druge vrste. To je nemoguće po zakonima termodinamike, tako da idemo na tvrdnju C. Tvrdnja C kaže da je moguće napraviti toplinski stroj bez hladnog spremnika. Isto tako, nemoguća tvrdnja, dakle, odgovor će biti točan pod D. Pod D imamo da je nemoguće napraviti toplinski stroj u kojem bi sva toplina iz toplijeg spremnika se pretvorila u koristan rad. To je istina, dakle korisnost toplinskog stroja je uvijek manja od 100%, tako da je ova tvrdnja ispravna i to je naš konačan odgovor.